U ovoj kući je 1813. godine rođen Petar II. Petrović Njegoš. Danas je muzej u kom je izloženo pokućstvo, lični predmeti i dio književnog stvaralaštva Vladike Rada. Predstavlja tipičnu crnogorsku kuću, jednospratna kamena kuća čiji su podrumi namijenjeni za odlaganje hrane, a sprat za stambeni prostor. U toku 2018. godine do sad smo imali oko 2087 gostiju, što je za nekih 200 gostiju više nego u istom periodu prošle godine. Svaki turista koji dođe sa lijeve strane mora međutim primijetiti ruševinu starog odmarališta, tik do Njegoševe rodne kuće. Narušava i itekako sliku Njegoševe rodne kuće i samog Njeguškog polja. Međutim, evo mogu da kažem da sam u zadnjem razgovoru sa ljudima iz prijestolnice Cetinje došla do saznanja veoma prijatnog da će u neko dogledno vrijeme da se tu radi pristojan motel. Vlasnik spornog objekta i zemljišta Elektroprivreda, koja ga je preuzela 80. godina prošlog vijeka od Udruženja penzionera Crne Gore. Neko vrijeme je korišteno kao odmaralište zaposlenih, nakon čega je zatvoreno i prepušteno zubu vremena. Iz energetske kompanije kažu da su svjesni činjenice da taj objekat narušava izgled ovog područja. Elektroprivreda Crne Gore Ada Nikšić u komunikaciji sa relevantnim državnim institucijama i prijestolnicom Cetinje pokušava da pronađe rješenje za ovaj objekat, kako on u buduće ne bi predstavljao ružnu sliku ovog dijela Njeguša, odnosno kako bi se sama lokacija na kojoj se nalazi ovaj objekat uredila na način kako ista zaslužuje, imajući u vidu istorijski i identitetski značaj. U Ministarstvu kulture kažu da su još 2014. godine zaključili da je neposredno okruženje kulturnog dobra degradirano i da su zatražili da se ruševina ukloni. I u opštini Cetinje prepoznaju problem, ali ne nude konkretna rješenja. Imajući u vidu stanje u kojem se nalazi odmaralište i značaj koji ima Njegoševa kuća u kulturnom i istorijskom smislu, prijestolnica Cetinje i Elektroprivreda Crne Gore su u komunikaciji kako bi se našlo optimalno rješenje, o čemu će javnost biti blagovremeno obaviještena. I sva ova obećanja i odgovori koji ništa ne znače traju godinama. I to zbog vrlo malo posla, dok u međuvremenu na sve strane odjekuju patriotske trube. Primjećuju to i ugledni Cetinjani. Mi koji smo učili i završili gimnaziju ovdje Cetinsku, znali smo gorski vijenac na pamet. I zaista je žalosno, taj jedan odnos koji se pretvorio u nekakvu politizaciju koja ničemu ne vodi. Pitam se samo da je bio Francuz ili Englez, gdje bi sa njim bio kraj, dokle bi došao i koliko bi bio popularan u svijetu. A mi, nažalost, pokazujemo i prema Njegušu i prema mnogim drugim ličnostima da ne znamo da cijenimo svoje vrijednosti. Ili kako je Njegoš pjevao, moje pleme snom mrtvijem spava.